Bog ljudi, ja sam Daniel. Prije 3 godine jedan je poznati sportaš promijenio spol i iste godine proglašen je on, biološki muškarac, za ženu godine, po mišljenju jednog svjetski poznatog časopisa. On je proglašen junakom, odnosno junakinjom naših dana, osobom koja ne preže od osude društva da bi izašla iz ormara i ostvarila samu sebe, što god ostvariti samu sebe znači u današnjem bolesnom društvu. Nadalje, tu je i primjer u kojem je junakinja jedna djevojčica. 2009. godine, dok je ona sama imala 2 godine, svojim roditeljima je rekla da je ona zapravo dječak. Roditelji su u početku imali zdrav razum, objašnjavajući da zbog očitih stvari to nije moguće. No polako su počeli prihvaćati kćerine sugestije i nakon konzultacije sa liječnicima prihvatili su činjenicu da je njihova kći pogrešnog spola i dali su joj novo muško ime, mušku odjeću i mušku zamjenicu. I kad je navršila 8 godina, počeli su sa metodom blokiranja puberteta. Ovakvih tužnih primjera ima jako puno i nažalost nije bilo teško naći ova dva kojim bi započeli naše razmišljanje o rodnom teatru apsurda. U ovom razmišljanju nećemo reći nikakve spektakularne stvari, samo ćemo istaknuti one očite, iako danas vrlo često baš te očite stvari budu najspektakularnije. Moderna i navodno poticajna izreka kaže: samo slijedi svoje srce. Stvarno? A šta ako iz našega srca izviru loše stvari, kao što je to Sveti Pavao napisao prije 2000 godina? A šta ako netko u svom srcu osjeća da se treba napiti, da treba potrošiti zadnje novce u kladionici, da treba ogovarati susjeda, da treba pobaciti nerođeno dijete, da treba ukrasti, da se treba radovati tuđoj nesreći, da treba lagati, psovati, mrziti, klevetati? Što onda? Je li tada treba slijediti svoje srce? Treba li slijediti svoje srce kada nam govori da smo rođeni u pogrešnom tijelu, da smo žena rođena u tijelu muškarca ili muškarac rođen u tijelu žene? Ova primitivna slijedi svoje srce ideologija ima svojih očitih ograničenja i čovjek bi pomislio da je to toliko jasno da to nikada ne može biti kriterij za ikakvo razlučivanje, ali ne. Ta ideologija je itekako kriterij i usko je vezano uz ovo što nas ovdje zanima. Postaje glavni kriterij u razlučivanju tko je muškarac, a tko žena. Vidjeli smo na početku u primjeru one djevojčice kako se njezin subjektivni stav uzeo kao mjerilo. Jesu li roditelji bili protiv tog subjektivnog osjećaja? U početku da, kasnije ne, a liječnici nisu imali ništa protiv. I na osnovu osjećaja jednog malog djeteta počeli su proces promjene spola. Umjesto da su na osnovu spola koji je nepromjenjiv počeli promjenu osjećaja. I ne samo to. Kako je osjećaj postao mjerilo stvarnosti, onda imamo bizarne situacije gdje u strahu od kaznenog progona ne smiješ reći transrodnoj ženi da je ona muškarac, transrodnom muškarcu da je on žena. Jednostavno ti vrijeđaš njihove osjećaje. A kako su osjećaji najvažniji kriterij za procjenu stvarnosti, ne preostaje ti ništa drugo nego da kimaš glavom. Mi ovdje nećemo kimati glavom, ali činjenica je da ne živimo više u vremenu vladavine znanosti i ljudskih prava, nego ljudskih osjećaja. Tako varljivih i nestalnih kakva je i naša civilizacija. Odmah na početku ne možemo govoriti ili u smislu da jedan pojam zamjenjuje drugi, što je nemoguće. Spol je biološka datost, vezan je uz nepromjenjive karakteristike koje je svaki čovjek dobio kod začeća i sa kojima će i umrijeti. Sa druge strane, rod je društvena datost, konstrukcija koju društvo promovira u nekom trenutku. Društvene su konstrukcije promjenjive te su vezane uz subjektivno shvaćanje stvarnosti. Na primjer,
Novac je društvena konstrukcija kojom se kupuje. Na crveno svjetlo, na semaforu se staje, rukovanje označava pozdrav, nositi poderane traperice je u modi i tako dalje. Sve ovo nabrojano je promjenjivo. Rod koji je također društvena konstrukcija može biti promijenjen. Netko ko je rođen kao biološka žena ne može postati biološki muškarac, ali može uzeti ulogu muškarca u društvu. To je vrlo loša ideja, ali je moguće. Zašto bi to bila loša ideja? Pa zato jer se društvene konstrukcije ne smiju protiviti objektivnoj stvarnosti. Inače će doći do frustracija i, kao što ćemo kasnije vidjeti, psihičkih bolesti i brojnih drugih problema. Da bi pojasnili zašto se subjektivna društvena konstrukcija ne smije protiviti objektivnoj stvarnosti, uzmimo jedan žalosni primjer i jedan banalni. Prvi je onaj žalosni primjer komunizma koji je društveno iskonstruiran tako da propagira ideju blagostanja svih onih koji žive u socijalističkoj državi. Realnost je sa druge strane nudila krv, znoj i suze stanovnika neke takve države. Za drugi primjer, onaj banalni, zamislimo da želimo popiti čaj od kamilice, ali umjesto toga natočimo u šalicu 1 deci benzina kojim smo dali ulogu čaja. Jasno je zašto bi to bila loša ideja. Shodno tome, i spol i rod moraju biti sukladni. Netko ne može svojevoljno iskonstruirati subjektivnu stvarnost drugačiju od objektivne i proći bez posljedica. Ne može reći da u nekoj osobi spol može biti jedno, a rod drugo. To je jasno, ali nažalost ovom argumentacijom nismo dotakli puno važniji problem. U današnjoj ludoj narativi objektivna i subjektivna stvarnost su zamijenile mjesta. I zato u rodnoj ideologiji rod postaje objektivna stvarnost, a spol postaje nebitan i samo je u službi roda. Tako da je potpuno nevažno imamo li XX ili XY kromosome, nego ono samo što nam govori naše srce. Zdrav razum kaže da se objektivne stvarnosti ne mogu samo tako proizvoljno mijenjati bez posljedica. Ovih posljedica. Prvo ćemo suhoparno definirati pojam zdravlja. To je stanje potpunog fizičkog, psihičkog i društvenog blagostanja. I prema toj definiciji svatko ko kaže da je, na primjer, muškoga spola, a zapravo je genetski žena, sebe zavarava i remeti stanje svog psihičkog blagostanja, kako kaže definicija. Zbog toga što je ona, osoba, objektivno jedno, a tvrdi nešto dijametralno suprotno. Tu vidimo elementa šizofrenije, a to je psihička bolest. I izgleda da smo u ovih par rečenica odgovorili na pitanje i riješili problem. Ali nažalost, iako smo doista riješili jedan problem, to rješenje ima malu težinu. A to je zbog toga jer će vrlo mali broj ljudi reći da su drugoga spola od onog biološkog. Ali zato će reći da su drugoga roda. I ovdje se sve prilično komplicira. Naime, dok je jednostavan zadatak dokazati psihičku bolest kada se percepcija objektivne stvarnosti i sama objektivna stvarnost ne poklapaju, na primjer osoba misli da je toster ili mješalica za beton, a nije, to nije lako kada osoba uzima samo društvenu ulogu određene objektivne stvarnosti. Na primjer, kada osoba zna da nije toster ili mješalica za beton, ali uzima ulogu tih predmeta. Ili vezano za ovu našu priču, kada osoba koja je biološki muškarac uzima ulogu žene u društvu. Sad, može se misliti da samo uzeti ulogu i glumiti nije neki problem, a još manje može biti psihička bolest. I nije. Stvarno nije problem. Sve dok nam gluma ne postane stvarnost. Ja mogu glumiti da sam toster i uzeti ulogu tostera zbog bilo kojeg razloga. To može u nekim okolnostima biti čak i zabavno, ali u onom trenutku kada ja više ne glumim da sam toster, nego znam da to jesam, okrenuti broj najbližeg psihijatra je najbolji potez. Isto tako, i kad je netko biološki muškarac, ali glumi ženu i uzima njenu ulogu u nekim okolnostima, oblači se u žensku odjeću i slično, to je situacija za preokrenuti očima, ali nije psihička bolest, barem ne u kontekstu ovog našeg razmišljanja. Ali kada netko tko jest biološki muškarac zna da je žena
jer to njegova rodna uloga zahtjeva, onda govorimo o psihičkoj bolesti, o šizofreniji. Netko može reći, pa što onda? Možda on i je muškoga spola ili ženskoga roda, jedno drugo je realna stvarnost, ima istu težinu. Takvima odgovaramo ne. Te dvije stvarnosti nemaju istu težinu, a to je zbog toga jer je jedno biološka, objektivna datost, a drugo je društvena konstrukcija. I iako treba poštovati društvene konstrukcije, kao što smo rekli u prethodnom poglavlju, one nužno moraju slijediti objektivnu stvarnost. Tako, netko tko ima 50 godina ne može reći da ima 7 godina, bez obzira što se on osjeća iznutra tako, ili mu društvo iskonstruira takvu mogućnost. Ili dvomjesečni mukotrpan uspon na Mount Everest nećemo iskonstruirati kao laganu popodnevnu šetnicu. Ili drugim riječima, car je gol, iako cijelo kraljevstvo govori suprotno. Dakle, šizofrenija. Opasnosti rodne ideologije nisu samo psihičke naravi. Ovdje ćemo navesti uznemirujuće podatke koji nas moraju senzibilizirati da pomognemo svim transrodnim osobama, prvenstveno svojom molitvom i žrtvom. Podaci koje ćemo čuti su iz američkih istraživanja i možda brojke nisu identične našima, ali svejedno moraju uključiti alarm za opasnost. Mogućnost da će transrodna osoba pokušati počiniti samoubojstvo je 41%, naspram 4,6% netransrodne populacije. Nadalje, blizu 50% transrodnih osoba pati od depresije, naspram 6,7% netransrodne populacije. Što se ovisnosti tiče, 30% transrodnih osoba pati od ovisnosti o alkoholu ili drogama, naspram 9% netransrodne populacije. Transrodne osobe imaju 49 puta veće šanse zaraziti se virusom HIV-a nego netransrodna populacija. Procjenjuje se da u svijetu oko 19% transrodnih žena živi sa tim virusom. Ovdje moramo napomenuti da ovoj žalosnoj statistici pridonosi i negativan odnos društva prema transrodnim osobama. Međutim, prema tim istim statistikama, čak i u najtolerantnijim društvima, mogućnost da će transrodna osoba počiniti samoubojstvo je za 3 do 4 puta veća nego za netransrodnu populaciju. To je osjetno bolji prosjek nego onaj prije koji smo naveli, ali ne i prelomni. Unatoč mitu da je netolerantno društvo glavni uzročnik patnje transrodnih osoba, istina se nalazi ipak na drugom mjestu. Naime, sve dok nam bude bila draža ugoda nego istina, dok budemo radije činili ono što nam se sviđa umjesto onoga što je ispravno, dok ćemo biti sinovi i kćeri ovoga razmetnoga svijeta, u našem životu neće biti Božjeg blagoslova. A gdje nema Božjeg blagoslova, nema ni budućnosti, barem ne one u raju. Molimo za sve transrodne osobe, da spoznaju razmetnost svoga stanja i da se vrate milosrdnom Ocu koji jedva čeka povratak svoga sina ili kćeri. I neka vas sve blagoslovi Bog, ljubitelj svih ljudi, Otac i Sin i Duh Sveti.